Ovdje piše dobrodošli. I ovdje, i na našim kapelama posvuda. I to i mislimo. Dobrodošli! Dođite sjesti s nama. Dođite stajati s nama. Dođite slaviti, služiti, voljeti, učiti i voljeti još malo. Dobrodošli u zajednicu u kojoj jedni druge smatramo obitelji i djelujemo kao da doista jesmo. Jer to je ono što je Isus naučavao, da volimo jedni druge, nosimo jedni drugima bremena i nastojimo svakoga dana biti malo bolji, malo ljubazniji, malo gostoljubiviji, zato što je to ono što je Isus naučavao. On vas može učiniti boljom osobom, a vi nas možete učiniti boljom crkvom.